jasno nam je o kome se radi. To je čovjek koji pri svakom napadu na naš narod postavi grudi svoje. To su grudi koje štiti gospodar svjetova. Mi smo svjedok toga. Pripremajući ovu najavu dosljednu sljedećem govorniku, pobojao sam se da neću prevršiti svaku mjeru i dostići stupanj arapskih komentatora fudbala. Vi znate kako oni to uveličavaju. I onda sam došao do zaključka da je najbolja najava njegovo djelo i njegova riječ. To je muftija Muamer Efendija Zupovlić. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wassalatu wassalam ala ashrafil mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Braći i sestre, poštovana ulema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakon filma o genocidu u Prijedoru, pomislio sam da, poželio sam u stvari da ga nisam vidio. Inače, kao što znate, po prirodi sam veliki optimista, ali nisam bio siguran da ću se poslije ovog filma uspjeti odbraniti od depresije. Pogotovo kada ste u ulozi da širite optimizam, da nudite i šarete znakove, da šarete znakove sreće, onda vam ne ide u prilog da vidite takav film, pogotovo prije nastupa. No, vjerujem, uprkos tome, da je dobro što je film prikazan, pa čak i da je dobro što sam ja vidio taj film, makar imao problema da skupim optimizma u svom srcu, jer osnovno pravilo je za svakoga govornika koji se obraća ljudima, kako reče jedan arapski pjesnik, faqidu shay ila yu'ti, onaj ko nešto nema ne može ga dati drugome. U svakom pogledu, bilo da govorite o vjeri, o naciji, budućnosti. Upravo smo večeras imali na ovom platnu dvije krajnosti. Onaj film u kome je autor, ja mu čestitam čak, molim Allah dželešanu da ga nagradi za trud, jer je veoma, veoma uvjerljivo uspio da prenese realnost zlodjela koje je jako teško predstaviti bilo filmom ili perom. I taj prvi prikaz na platnu bi trebalo biti lekcija prošlosti, a ovaj drugi bi trebalo biti ideal budućnosti. Čovjek kao biološko biće ima snagu da potisne ružno iz sjećanja, jer je to jedan od načina da preživi.
Jer kada bi čovjek gomilao u svojoj svijesti sve ružne scene, onda bi njegov psihomentalni sistem to jako teško izdržao. No, pored biološke, čovjek ima i druge dimenzije svoje ličnosti. Ima duhovnost, dušu, ima svijest, razum. Čak ove dvije više mnogo čine čovjekom nego ova prva. I zato, ako bude samo potiskao, onda će se njegov biološki aparat osjećati jako dobro. Ali odsustvo pamćenja je osobina životinje. I zato životinja i sekundu jednu prije nego li njen vlasnik odluči da joj oduzme život radi parčeta mesa, ona ne zna šta je čeka. Jer ona nema svijest i nema pamćenje. Pa makar da je prije toga vidjela kako se druge životinje ili bravi odvode na klanje. Zato ljudi imaju pamćenje. I stalno su u tom raskoraku između potrebe da zaborave da bi preživjeli biološki i potrebe da pamte da ponovno ne bi bili izloženi onome što su bili izloženi naši sunarodnici. I zato je dobro što smo se suočili sa ovim filmom. Jako je dobro, bolno dobro. Ubitačno dobro. Jer ovo ne smijemo zaboraviti. Jer onih 11 talasa genocida su zapravo bili rezultat zaborava. Zaista bi bilo jako mnogo momenata poučnih koje bih mogao komentirati, ali volio bih da se što prije nadgornjam nad ovim filmom. Ali ako vidite jedan trenutak tamo kada se opisuje stanje, pa kaže, postojala je harmonika, pa bi zasvirali, pa bi se komši okupili, pa bi igrali. A onda drugi moment kaže, oni su sa njima sjedili, pili kahve, družili se, a oni su sutradan došli da ih pokolju. Dakle, ta dva momenta su jako upečatljivo naslikali jedno stanje duha, stanje besvijesti. U stvari, stanje odsustva svijesti da ti kama visi nad vratom. U stvari, stanje svojevrsne anestezije. I kada god čujem riječ zabava, ja se trgnem. A danas je to riječ koja se jako često koristi. I ima čak po meni zlokobno značenje. Od toga da se opisuje ono što se u bošnjačkoj tradiciji zvalo ašikovanje ili upoznavanje za brak. Danas se to zove zabava. Pa se kaže zabavljaju se dvoje. Zamislite kako izgleda kad se odrasli zabavljaju. Jer riječ zabava je svojstvena djeci. Ono, zabaviš dijete da ne...